Još 2019. godine predstavnici Osječke udruge hrvatskih stradalnika Domovinskog rata Sveti Rok prvi su put pokrenuli inicijativu izmjene naziva branitelju naziv veteran. Jučer su isto i ponovili. Zašto smo mi svim klubovima poslali, znači i predsjedniku Milanoviću poslali predsjedniku vlade, ministru, samo zašto? Zato što ti svi ljudi moraju znati što se događa s onima koji smo omogućili da budu danas ono što jesu. To je poanta, znači to uopće nije problem. Mnogo je neriješenih pitanja ostalo nakon rata, između ostalog i definiranje pojma branitelj i sudionik. Jedanput stavimo ratnike na svoje mjesto i sudionike opet naglašavamo, ne zadiremo u ničija prava, dapače, bez njih nismo mogli. Pozdravljaju sve sudionike Domovinskog rata, no navode da ako ste bili pripadnik zaštite, trebate dobiti status, ali sudionika, ne branitelja. Pa ovdje je bitno u biti zbog toga samo da se zna ko je branitelj, ko je veteran, jel? I ko je bio pričuva i ko je bio pravi, jel? Dragovoljac. Znači, to su razlike. Primjer, specijalce MUP-a i imate temeljnog policajca. Znači, specijalac MUP-a je radio po zapovjedi. On je dragovoljno ošao, uzeo oružje. A za čega je oružje? Za ubijat. On je radio po zapovjedi, a temeljni policajac i radio svoj posao. Smatraju da bi se razdvajanjem ratnih veterana od sudionika u Domovinskom ratu konačno smanjio i konstantni rast novih branitelja. Pa išlo je, počelo je u biti registar branitelja, počelo se na tom pitanju raditi, ali se nije nikad završilo. Znači, da se vidi ko je pravi branitelj, ko nije pravi branitelj. Znači, ne može biti 500.000, to je činjenica da nije bilo u trenutku kad se Hrvatska branila, jel, i kad je branila svoj teritorij. Nije bilo toliko ljudi, jel, a kasnije, eto, i još dan danas se javljaju neki za svoja prava. Jel. Prema njihovoj procjeni prava brojka je dvostruko manja od upisanih 500.000. Smatraju i kako je izraz branitelj neupotrebljiv, jer se izraz ratni veteran koristi posvuda u ostatku svijeta. Odgovor na svoje pitanje od državnih institucija nisu dobili prilikom prve inicijative 2019. godine. Na ponovljeno pitanje odgovora također još uvijek nema.